Prava drama odigrala se sinoć ispred Dobojskog doma zdravlja, kada je muškarac prijetio da će aktivirati bombu u sanitetskom vozilu ispred službe hitne pomoći. Zbog psihofizičkog zdravlja ovog lica sinoć nije bio moguć razgovor sa njim, kako bi se utvrdili razlozi njegovog čina, pa policija i dalje radi na dokumentovanju predmeta, a danas će biti izvršeni pretres kuće koju koristi u potrazi za eventualnim eksplozivnim sredstvima, rekli su danas iz Dobojske policijske uprave. Mi smo dobili informacije da je on radio na upravno-pravnom poslovima u Sarajevu prije rata. Ne znamo da li je bio ovlašten, da li je policajac. Radimo na provjerama svih vezano za lice. Pojašnjavajući sinoćnu kriznu situaciju, Radinković je naveo da je policija u 19.40 časova zaprimila prijavu od radnika Dobojske hitne pomoći da je po dolasku ispred objekta službe hitne pomoći starija osoba ručnom bombom M75 zaprijetila mobilnoj ekipi saniteta, koja je po prethodnom pozivu za zdravstvenu pomoć otišla po njega u Bukovicu Malu. Radinković kaže da su radnici uspjeli da napuste sanitetsko vozilo, a da su pripadnici opšte i saobraćajne policije obezbijedili šire lice mjesta, dok je jedinica žandarmerije obezbijedila uži prostor. Više od 2 sata trajali su pregovori pregovaračkog tima sa licem koje je prijetilo bombom, pojašnjava načelnik Dobojske policije. Kad smo vidjeli da pregovori ne donose više nikakve rezultate, da je, kažem vam, radi se o licu koje je 39. godište i koji je dosta lošeg psihofizičkog zdravlja, te nismo mogli u posljednje vrijeme, mislim na kraju tih pregovora pred intervenciju, nismo već mogli ni stupati u kontakt sa licima, lice i lošije čuje i ne rezonuje, jednostavno smo vidjeli da je lice isključeno iz tog događaja. Ali kako sam već rekao, kako su ta vrata od vozila hitne pomoći bila otvorena, mi smo mogli ostvariti vizualnu komunikaciju sa licem i ocijenili smo u tom momentu da jedinica žandarmerije može intervenisati i da ne nastupe posljedice ni za pripadnike policije, za policijske službenike, a i za lice koje se nalazilo u vozilu hitne pomoći. Nakon toga izvršen je uviđaj u ličnim stvarima lica, u kombiju je pronađena još jedna ručna bomba M75, izvršen je, kako sam rekao, uviđaj, obaviješten je tužilac dežurni okružnog tužilaštva u Doboju, koji nije za sad još kvalifikovao, izjasnio se o vrsti krivičnog djela. Radinković navodi da osim početnih prijetnji mobilnoj ekipi ovaj muškarac nije nikome prijetio i da je tokom pregovora insistirao na ljekarskoj pomoći i određenim lijekovima, odbijajući prijedloge pregovarača da odloži bombu, nakon čega mu je zdravstvena usluga i pružena. Nakon hapšenja ovom muškarcu je pružena zdravstvena pomoć u prostorijama hitne pomoći, a potom je prebačen u odjeljenje psihijatrije u bolnici u Doboju. Ministar zdravlja Alen Šeranić istakao je da zdravstveni radnici ne smiju ni na koji način biti izloženi napadima i prijetnjama i osuđuje svaki čin ugrožavanja njihovih života ili života pacijenata.